serijal emisija Priče iz džemata nastavljamo u srebreničkom džematu Gornji Moranjci. Ovo je jedina slika koja je ostala od ove džamije koju je sliku naš učitelj Boro Srbin, koji je nastojao na sve moguće načine da spriječi da se ova džamija obori i kad nije mogao ništa, otišao je sa fotoaparatom, snimio ovu džamiju i ona nam je od njega uspomena, od Bore učitelja. To je jedina slika. Kada smo dogovarali ovu emisiju, imam džemata Gornji Moranjci Muamere Fendija Bećirović nam reče da kada je u pitanju istorijat džemata i ovoga naselja, ali i ovog dijela Bosne i Hercegovine uopšte, boljeg sagovornika nećemo naći od Hadžije Džafera Smajića, koji je ujedno i najduže na mjestu mutevelije i predsjednika džematskog odbora. Pomenute dužnosti Hadžija Džafer u džematu Gornji Moranjci obavlja već punih 16 godina, a za svoje komšije i džematlije ima samo riječi hvale. Evo, šta biste vi nekome ko je prvi put došao u Moranjke, kako biste vi predstavili ove ljude i ovo mjesto? Ja sam čula da je ovo mjesto vrijednih i čestitih ljudi. E sad ne znam kako biste vi nekom ko je prvi put ovdje predstavili, dočarali ovo mjesto. Evo, počeću samo od ovoga da je Gornji Moranjci je isključivo poljoprivredni kraj. Sama njegova udaljenost od trgovačkih ili industrijskih centara govori o tome da se ovdje nije mogla razviti nikakva industrija, nije se moglo ništa uraditi drugo nego poljoprivreda. Bio je isključivo poljoprivredni kraj. Da bi ti Gornji Moranjci, pošto su njihov geografski položaj, da su udaljeni od Gračanice 12 kilometara, od Srebrenika, dobro, Srebrenik je novije istorije jer ja znam 57. godine kad su bile 2 ili 3 zgrade u Srebreniku i ništa više. Udaljeni od Tuzle 40 km, od Gradašca 30 km, od Lukavca 30 km. Da bilo gdje, da bi plasirali svoje proizvode, trebalo je to muke i muke vidjeti da se dođe do toga. Tako da su Moranjci gornji, ali su ipak opstali na ovim prostorima zato što je ovdje zaista kvalitetna zemlja i ljudi su ovdje vidjeli sebe i tu su radili i tu su proizvodili. Da bi plasirao svoje proizvode moralo se nositi na konjima, moralo se nositi i na leđima da bi mogli trgovati. I tako da je veliki broj Moranjčana iselio odavde upravo radi toga, radi udaljenosti od centara. Što se tiče drugog, Gornji Moranjci, ovdje je jedan pitom narod, gostoprimljiv narod. Pa i sam ja koliko volim ovaj kraj, volim ove ljude, upravo ovakve kakvi jesu. Nismo mi baš tako da kažem da smo mi ono nekakav blag narod, imamo mi svoje ono, kako da kažem to, imamo one svoje, imamo onaj svoj ters poseban kao narod i malo smo mi drugačiji od toga. Džemat Gornji Moranjci smješten je 7 km zapadno od centra Srebrenika na lokalnom putu Srebrenik-Donja Orahovica-Gračanica. broji oko 240 domaćinstava i jedan je od najstarijih džemata na području Medžlisa Islamske zajednice Srebrenik. Tome u prilog govori i činjenica da se na nekih 500-tinjak metara od centra džemata nalazila stara džamija koja je sagrađena u 18. vijeku, a koja je služila ne samo Gornjim Moranjcima nego i okolnim džematima. Nema podataka od kad je sagrađena, ali da je koliko je stara. Mogu samo da kažem to da evo i danas postoje njeni temelji ovdje. Kad bi se ovo sad otkopalo malo, vidjeli bi se zemljani blokovi koji su negdje 80 sa 60 centimetara, a unutar je bila, u njima je armatura, jer morali su biti armirani, a armatura je, vjerovali ili ne, konjska kostret. Od konjskih repova, od konjske grive i ti zemljani elementi su armirani sa konjskom kostreti. To je otprilike materijal koji se koristio prije nekoliko stotina godina. To je materijal koji se koristio nekad prije 300, možda i 400 godina. Stara džamija srušena je 1965. a nova je izgrađena godinu dana ranije. Kako nam reče Džafer, u to vrijeme jednostavno nije bilo moguće imati dvije džamije u džematu. Čak šta više, na prste jedne ruke su se tada mogle nabrojati džamije u ovom dijelu Bosne. To mogu sigurno dokazati, mogu i dokazati da se moglo nabrojati na prste jedne ruke džamija koliko je bilo od Tuzle do Gračanice. I između njih bila je ova džamija, nije ona tada služila, zašto je ona izvan sela bila, nije ona služila samo za Gornje Moranjke. Džemat Gornji Moranjci su bili šire, bila je Rašljeva, bila je Seona koja je odavde nekoliko kilometara, Rašljeva koja je bila nekoliko, Donji Moranjci. Svi su oni ovdje bili su ovdje, ja pamtim kada su ovdje bili oni postavljene one perde gdje su se vezali konji, gdje su ljudi dolazili na džume, na konjima i zato govorim, zato tvrdim na osnovu toga da džemat Gornji Moranjci je jedan od najstarijih džemata. Džemat Gornji Moranjci je džemat sa dugom tradicijom, sa višestoljetnom tradicijom. Džemat u kojem mi kao džematlije, kao džemat, mi imamo ono kolektivno pamćenje. I zato i ovako i dan danas kada smo slabi kao džemat, spadamo u red malih džemata. Mi nastojimo svim silama se nastojimo održati kao džemat, da imamo svog stalnog imama, da imamo ono što imamo, džamiju i ono sve oko džamije, da to očuvamo i kompletan džemat je zato zainteresovan, tako da smo mi kao džemat jedna kompaktna cijelina. Nemamo mi nikada, a što je u interesu džamije, što je u interesu očuvanja naše tradicije i naše kulture, tu zaista nema, ama baš nikakvih problema u džematu. Na mjestu gdje je nekada bila stara džamija, tačnije ispred džamije, nalazi se mezarje, a sudeći po simbolima na nišanima, najvjerovatnije se radi o turskom šehidskom mezarju. To je tursko šehidsko mezarje jer sami simboli na nišanima koji se vide ovdje pokazuju da su tu sahranjeni, ukopani ljudi, borci, šehidi, borci na Allahovom putu i oni su ovdje dovoženi, pošto nije, kažem, nije bilo bliže džamije od Tuzle prema Gračanici. Oni su dovoženi ovdje, a kod nas je u našoj tradiciji, u našoj kulturi najzaslužniji ljudi se sahranjuju ispred džamije i sa desnu stranu džamije, pa vidite i ovo sve ovdje što se vidi, sve to šeijsko mezarje i oni su znači sahranjeni ispred džamije i sa desnu stranu džamije. Ono što ste mi malo prije objašnjavali jesu ove razlike. Zašto ova ima turban, ovaj nema, ovaj... I sami turbani, veličina turbana pokazuje koji je bio umrli, da li je bio neki činovnik, da li je bio sve što je veći turban, znači da je bio čovjek koji je imao veći položaj u društvu. A ovi nišani, ovi sa ovako, sa ovom glavom, ovo su ženski nišani. To su bile zaslužne begovice, aginice i one žene koje su htjele uvakufiti, koje su htjele dati svoju imovinu za islam i za razvoj islama na ovim prostorima. I njih ima ovdje nekoliko. Na nekim od njih ima i godina. Na svima je njima bilo to, međutim, zub vremena je to uništio, tako da su ostali, mogu samo na jednom od tih nišana pokazati koliko je star, jer ovdje na njemu stoji 1111. godina hidžetska, što znači, a ako je sad 1443. znači prije 341 godinu, ovaj nišan je star 341 godinu. Ja sam veliki protivnik onoga da se mijenjaju nišani. I to mojim džematlijama stalno govorim, molim, preklinjem, nemojte mijenjati nišane, nek stoje nišani, na primjer, vaših djedova, očeva. Oni su svjedoci jednog vremena. Oni nama pokazuju, jer nemoj da preskačemo istoriju, jer na taj način mi preskačemo svoju istoriju u kontinuitetu koliko mi trajemo na ovim prostorima. Pa onako nam osporavaju naše postojanje, ali ovo je dokaz od kada mi postojimo. Na sve ovo što vidite ovdje, ovi stari nišana, na svima su isti simboli, što znači, po meni, ja nisam istoričar, ja nemam, ali čak većina njih se može vidjeti po njihovoj izradi da je radio isti neimar, isti majstor, što znači da su u isto vrijeme, da je to iz nekog boja, da je to, pa su, kao što i mi danas našim šehidima dižemo spomenike, da su i to bili neki spomenici tih zaslužnih ljudi. Ljubav prema istoriji, ali i prema domovini Hadžiji Džaferu prenio je njegov rahmetli otac Rahman Smajić, od kojeg je pored ostalog čuo i anegdotu vezanu za tursko mezarje, a koju je Džafer ispričao i nama. Umro je on 72. godine, ali mi je govorio da je Mustaj Begliški bio kapetan Ličke kapetanije, krenuo prema Bijeljini da bi oteo djevojku po imenu Janja. Po povratku, kad je obavio taj posao, po povratku da je upao u zasjedu kod Klisture, u Kotinje, u Tijnskom polju, kod Klisture, da je upao u zasjedu, da su tu je Begi poginu. Jer imaju ove muslimanske epske pjesme, pa u jednoj od tih, smrt Mustaja Begališog, gdje kaže, jedan stih kaže, sedefjanje beže pogiđaš. Da drugi stih kaže, sloniše se na orlove stijene. A mi znamo gdje su orlove stijene, to je najbolje znamo mi oko Srebrenika, to je ta orlova klisura. I da je tu Lički Mustaj Begović i da su ovdje na ovom mjestu saranjeni oni koji su branili Bega, jer nigdje od Tinje do Gračanice nije bilo džamije, a trebalo je šehide sahraniti ispred džamije. Da li je to tačno? To sam ja čuo, to je priča koju sam ja čuo, ne mora biti da je tačna, ali eto, morao sam je napomenuti. Dok smo već na ovom mjestu, da spomenemo i neke od zaslužnih ljudi u ovom džematu koji je vrijedno spomenuti. Ja ne bih spominjao ljude iz bliže prošlosti, ja bih malo se osvrnuo na istoriju od prije, hajde da kažem, od prije 150 godina, od Berlinskog kongresa pa ovam. Od vremena kada smo mi, kada je bio onaj masovni egzodus muslimana sa ovih prostora, kada je i nastala ona pjesma Alekse Šantića "Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijati ko što ovo grije, gorki su tamo zaloga i hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije." To je bilo posvećeno nama, bosanskim muslimanima. U to vrijeme u džematu Gornji Moranjci doselio je hođa, došao na dužnost imama u Gornje Moranjke iz predjela Dobarovaca, Đakula, Trnovaca, iz tog je dijela. Zvao se Adem Efendija Hožić. Taj čovjek je dao veliki doprinos svojim ugledom, autoritetom, spriječio je iseljavanje muslimana sa ovih prostora i to je njegova najveća zasluga. Taj čovjek je davno zaboravljen. Ne znam da li Medžlis Islamske zajednice Srebrenik ima podataka uopšte o njemu. A taj je čovjek bio veoma, veoma važan u to vrijeme i uradio je svoje, odradio je, bio je to jedan po pričama. Ja mu poznajem dvojicu sinova i poznajem ostala pokoljenja. To su tako fini, nametljivi ljudi, nisu se uopšte volili isticati i nametati i žive svoj život, žive ga onako kako žive. Druga osoba koja je također zaboravljena u Moranjci, ali ne bi smjela biti zaboravljena, je Hasib Efendija Deverić, koji je evo ovdje tu kod džamije, evo dole mu je i mezar, tu je on ukopan. Hasib Efendija Deverić je došao u Gornje Moranjke, doselio iz Sjenine kod Oboja. Taj čovjek je ovdje, njegovom zaslugom je formirana četvorogodišnja vjerska škola koja se zvala Eftedija. Ta škola, svršenici te četvorogodišnje vjerske škole, nažalost ona je samo bila po turskom planu i programu, tako da su oni učili, izučavali onu arabicu i kuransko pismo i šta, ali svršenici te škole su mogli polagati maturu i mogli su upisivati medresu. Od tada pa do današnjeg dana Moranjci su počeli dobivati svoje imame, ljude školovane, koji su školovani u Eftediji i onda su išli, upisivali medrese. A taj isti Efendija, Hasib Efendija Deverić, je bio i matičar u Gornjim Moranjcima. On je obavljao sve poslove matičara, on je i vjenčavu, ali zato spominjem ta dva čovjeka. Bilo je još, danas čujem ja kad kažu kako ja, to eto da moram govoriti o sebi, mada je veliki islamski filozof Hasan Basri rekao, kad čovjek priča o sebi pa makar i loše bilo, on se opet fali, pa za mene kažu da radim, da je to ovo što ja radim, da je to nešto do sad najbolje što se može raditi. Međutim, ja kažem, pod kojim uslovima su radili ljudi u prošlom sistemu i dalje tam, kakvi su bili njihovi uslovi, ja njima skidam kapu, kažem pa čekaj, oni su to, bolje su to oni u tim uslovima. Jer danas smo mi, danas stoje ipak, kad mi ovo radimo što radimo i mi mutevelije, ipak ima neka institucija koja stoji iza nas, iza njih nije niko stoje. Da nisam valjao i da ne valjam, smijeli bi mene moji Moranjčani. Ali ja moram samo da kažem, mi smo za ovih mojih 16 godina, kako sam ja ovdje, u Gornjim Moranjcima je stvarno, mi smo postali jedna kompaktna cijelina, nemamo apsolutno nikakvih problema. Koliko me podržaju oni ljudi koji dolaze u džamiju, gotovo mogu da kažem, neću pogriješiti, kažem da me toliko podržaju i oni ljudi koji 2 puta godišnje za 2 bajrama dođu u džamiju. Nikada se nisam obratio njima ako mi treba neka pomoć, da je ta pomoć izostala. Podržaju me u svim segmentima, što god treba uraditi, ja se obratim njima i s Božijom pomoći to bude urađeno. I jeste. I zato oni me više impresioniraju nego oni koji dolaze u džamiju. Jer zašto je rekao Omer Ibn Hatab, drugi halifa, on kaže, ne krivite vi svoju omladinu za njihovo ponašanje. Oni su zaista stvoreni onda kada ste i vi stvoreni, ali su oni rođeni u drugom vremenu i oni će se drugačije ponašati. I ja se tako ponašam prema mojoj omladini u Gornjim Moranjcima i zato ja imam od njih i podršku. Za mene je svaki džematlija važan, svako ko je član islamske, svako ko mi pomaže u svemu ovome, kad vide da se ja trudim, pa i oni mi pomažu i zato imamo danas, ja, hvala Allahu, zadovoljan, prezadovoljan s ovim džematom. Nastavljamo mi dalje kroz Gornje Moranjke, nastojimo vam pokazati što je moguće više ovih znamenitosti i zanimljivih historijskih mjesta u Gornjim Moranjcima. Nalazimo se upravo na jednom takvom mjestu, pa evo, Hadžija, objasnite nam gdje smo i šta ovo predstavlja. Pa evo nas na lokaciji Greblje u Gornjim Moranjcima. Tako se zove i u svim topografskim kartama i u svim zove se Greblje. Čije je Greblje? Ne znamo. Sami grobovi koji se tu nalaze pokazuju da to ne bi moglo biti nikako da je muslimansko Greblje, jer po položaju okretanja umrlog mi znamo da se kod nas okreće istok zapada, desna strana dođe jugoistoku, a ovi su okretani sasvim suprotno, kod ovi su glave okretane prema istoku, što znači da nisu muslimansko, da nije muslimansko mezar. Međutim, mi imamo ovdje na ovom mjestu, mjesto gdje se ostavlja sadaka. To je ovo ovdje, ovdje se ostavlja sadaka, bilo je ovdje, ovo su naši ljudi da bi to malo uljepšali pa su napravili ovako kako jest, a ovdje je postojao jedan veliki kamen, udubljen kamen i na taj kamen je ostavljena sadaka. Mi danas nosimo u turbe, idemo, ne znam ja, na istihari kaže nosi u to turbe, podaj sadaku tu. Mi imamo ovdje mjesto gdje se ostavlja sadaka, međutim mi smo to gotovo pa zanemarili. Pa možda čak ni neki mještani Moranjaka ne znaju da to... Pa ne znaju, mnogo Moranjčana ne znaju za ovo mjesto za sadaku. A to je, ono nešto pokazuje, nešto simbolizira, jer nemojmo zaboraviti da smo mi ipak potomci Bogumila, da je ovo, mi imamo gore dovište Ratiš, to nije dovište koje su postavili muslimani, kreirali, nego je to dovište koje je još ostalo od Bogumila. I mi ovdje koji su primili islam, oni su zadržali svoju tradiciju i dan danas od prvi ponedjeljak od Đurđevdana, od Jurijeva do Ilindana, do Alđuna, svaki ponedjeljak se ide na Ratiš, tu se čine kišne dove, a sve je to. Pa na ovom brdu gore, ja kad sam bio dijete, imali smo mi jednu nenu Hanku. Nosila je žena one stare haljine, one sa dugom onom haljinom, sa onim gaćama i šta ja znam, one bijele. I ona je nas, djecu, kad god je ljeti, dođe do suše, nema zadugo kiše, ona pokupi nas 30-40 djece iz Moranjaka, dovede nas na ovaj brije gore i mi ovdje aminamo, ona uči dovu, mi za njom aminamo. Zašto je to Hanka nas dovodila tu? Ona zna, to je njoj vjerovatno, to je njoj prenešeno iz prošlosti i ja se sjećam i ja sam bio taj jedan koji je dolazio amino dok nena Hanka uči dovu. Zato kažem, iz vašeg perioda kad ste vi bili dijete, jel se ovdje ostavljalo? Ostavljalo, samo nije bilo ovako, nije bilo ovoga kamena, nego je bio onaj okrugli kamen i ostavljala i mi smo to kao djeca, to je namijenjeno djeci, putniku, namjerniku, siromahu koji su pratili gdje imaju ta mjesta i oni su tu išli i uzimali, ne zna se gdje se sadaka, ono kažemo, negdje si dao sadaku pa te sačuvala sadaka, ne znamo gdje je to, ali eto, i mi imamo to mjesto, međutim, slabo mi to posjećujemo. Evo vidite, evo vam ovdje, i ovo je jedan znak da su ovdje bili, evo vam oznake za mezar, možeš to snimiti, evo, i ovo je, tu je bio taj jedan mezar, i ovo, sve ovo, to je kompletna ova tamo, ovaj dio, međutim, ovdje je došlo 84. i 5. godine šumarija Lopare i oni su ovo pošumili, tako da je ovo mezarje jednostavno nestalo, zaboravljeno i dalje svu se ovo spominje kao greblje i ima oznaku i na topografskim kartama. A slabo ko zna šta je ovdje. Svako, malo ko zna šta se ovdje. I mi imamo, može se ovdje koliko hoćete, ima ovakvi ovi oznaka gdje je bilo to mezarje. Pa eto, samo da spomenem da mi nismo baš, da smo mi ovdje, da je ovdje život trajao i prije, daleko i prije dolaska Islama na ove prostore. Prilikom posjete džematu Gornji Moranjci posjetili smo i šehidsko spomen obilježje i proučili fatihu poginulim borcima i šehidima ovoga džemata. Pa evo nas, kako vidite, pored našeg spomen obilježja našim šehidima, imamo i, kako vidite, tri. Imamo svaki od njih. U stvari ova dvojica, iza jednog je ostalo jedno dijete, iza ovoga Rukiba koji je poznatiji jer po njemu ima i ulica u Srebreniku, ulica Rukiba Sijenovića. To je taj čovjek koji je trebao biti i odlikovan sa zlatnim ljenom, ali eto ne znam iz kojih razloga to nije, mada je to bila njegova zasluga i bio je poznat kao jedan od boljih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine. I iza Muhameda Hožića ostalo je jedno dijete, sad je već cura koja mislim da se i udala. Iza Rukiba Sinovića ostalo su dvoje djece, kćerka i sin. Kćerka ima i ona sad svoju djecu. A ovaj Mujkanović, Admir, on je bio momak, to vrijeme nije bio oženjen, za njega nema djece, ali uglavnom to su ta trojica naših šehida, pa kad se uzme sada veličina Moranjaka i ono sve, pa i ova tri poginula je puno, ali eto, tako je to Allah odredio i tako je moralo biti. Evo nas ispred džamije u Gornjim Moranjcima koja je, kako rekao ste, sagrađena 60. godina. 64. godine je sagrađena, 65. godine je bilo otvorenje džamije u Gornjim Moranjcima. Tada je srušena ona stara džamija Da bi se mogla napraviti? Da bi ova se mogla napraviti i tad je ona proklanjala. Ova džamija, kako sad vidite, mi smo je renovirali 2006. godine. Sve smo skinuli sam altar i unutar i spana. Samo je ostalo od nje, od one džamije koja je rađena 64. godine, ostali su samo zidovi, a ostalo je sve urađeno od 2005. 2006. godine. I ona ovaka kaka je sad, znači ona je faktički renovirana, može se reći, nova džamija. Onako kako smo mogli, jer mi smo mali džemat, mi nismo mogli održajemo ovo što imamo i zadovoljni smo s ovim što imamo i cijenimo ovo što imamo. Odazovu li se džematlije? Džematlije mi se odazivaju, ja sam, kako sam rekao, i gore i sad kažem, potpuno zadovoljan sam sa ovim džematom, da nije tako, da nemam ovakvu podršku kako imam, ne bi se ja zadržao ovdje 16 godina bio predsjednik džematskog odbora, ali, kako kažem, podržaju me kako oni koji dolaze u džamiju, tako i oni koji samo 2 puta godišnje dolaze. Od Bajrama do Bajrama. Imam i od njih veliku podršku. Oni su mi čak u nekim segmentima i bolja podrška nego oni koji dolaze u džamiju, jer uzimajući u obzir samo to da su obično da je petak radni dan, da su ljudi na svojim poslovima, u džamiji samo penzioneri, a penzioneri ko penzioneri nemaju puno mogućnosti da materijalno pomognu, a kad treba nešto uraditi fizički, i tu su malo slabiji. Ali eto, uglavnom sam prezadovoljan sa ovim džematom i kako sad stvari stoje, da Bog da ne budem bio doživotno ko papa, jer nemam i druge, nudim ja da me zamijeni neko, jer sam ipak u godinama. Ne daju oni vas, ne date vi. Međutim, ne mogu njih izdati, ali neće ni oni mene i eto tako, uglavnom, mi smo postali jedna kompaktna cjelina, postali smo džemat u kojem nemamo baš nikakvih problema. Imamo i imama koji se uklopio u sve ovo i sa njih smo zadovoljni. I eto, mi smo, uglavnom, to je što se tiče mojih džematlija i mog džemata u Gornjem. Ima još koliko sam zadovoljan sa džematlijama ovog džemata, toliko i sa ženskim svijetom iz ovog džemata, koje me također podržaju, koje svaku našu humanitarnu akciju, a bilo je dosta, samo da navedem činjenicu da mi evo već unazad 10, možda i 12 godina, mi svake godine 4. dan Kurban Bajrama mi organizujemo ručak za štićenike privatnog centra Duje i mi se ovdje, tu se donose i kompletni kurbani, samo pečeno primamo i distribuišemo tamo kod njih. Uglavnom... Dobili ste i neke zahvalnice za to? Jeste, i oni su... Pored toga što su nam poslali, oni kao čestitali nam Bajram 1000 ruža, onaj buket, što su radili to štićenici privatnog centra. Osim toga, posebno je došla delegacija iz humanitarne organizacije MAUS ovdje da nam uruče priznanje za naš rad. Mi smo prvi koji smo to i na području Medžlisa Islamske zajednice Srebrenik, a pa i šire, mi smo prvi koji smo taj projekat osmislili i zato sad neki pokušaju da nas kopiraju, ali mi smo ipak bili prvi. Jer zaboravio sam samo naspomenuti da u svim tim organizacijama, to što mi organizujemo, meni, kako sam rekao, pomažem i ženski svijet iz ovog džemata, a posebno bi istakao, nek mi halale ostale članice ovog džemata, posebno bi istakao moju suprugu Meru, moram nju da ne bi bilo, ali ne zato što je moja supruga, nego je zaista tako, iz Okić Zemira. To je jedan insan koji moje sve što mi treba da mi pomogne, moje samo da je nazovem, da kažem Zemira, trebam to i to organizovati i ja to smatram riješenim. Završeno. Ona kad treba pred Bajram očistiti ovu džamiju, ispred džamije, izbrisati prašinu, oprat prozore, i mada ja nudim da platim nekoga da to uradi, međutim ona kaže ne, što plati. Neka bude u hajru. Ona to za hajr, ona i njena kćerka i ona i moja supruga Mera, njih dvije organizuju sve ovo vezano za humanitarne aktivnosti oko Duja. Moram još nešto napomenuti što sam zaboravio. Mi smo sa svojom aktivnosti, kako smo aktivni u džematu po pitanju humanitarnog rada, mi smo jednoj našoj porodici, socijalno ugroženoj porodici, za 2 mjeseca uspjeli opremiti sprat kuće i unijeti sam namještaj, uraditi kupatilo, uraditi kuhinju, WC, sve ono što treba. Tako da sam, kad sam sve vidio, kad je sve završeno, gotovo sam bio zavidan, bolje nek u mene u kući, ali porodica je stvarno u vrlo teškom stanju. Eto, muž je i umro, ostala je žena i ostalo je 2 djece, ali eto i to smo uspjeli i u tom segmentu mogu da pohvalim ovaj džemat i na odziv ovog džemata i zahvaljujem se svim dobrim ljudima koji su pomogli da se to uradi, jer to je jedan humani gest koji se ne smije zaboraviti. Svaka čast. Evo sad da pitam vas, obzirom da ste dugo i u ovom džematu, a i odavdje ste, a i kompetentni ste da napravite to neko poređenje. Evo kad smo već, spomenula se malo prije Ramazan. Ramazani nekad i sad, sjećate li se vaših Ramazana? Sjećam se Ramazana u onom vremenu, u onom vaktu kad sam ja bio i dijete. Sjećam se, jer od svoje 6. godine, sjećam se Ramazana, bila su teška vremena. Sjećam se da nije svaka porodica imala ni sat, da bi se mogla orijentisati. Televizora pogotovo. Nije bilo ni struje, nije bilo streke ovo selo. Kako se ustajali na sehur? Na sehur se ustajalo tako što je uoči Ramazana nađe se čovjek sa bubnjem i on ide kroz selo i on sa onim bubnjem i on galami, viče, ustajte narode, znaš, da ne bi ostali gladni, uglavnom dere se sa bubnjem onim i tako se budio narod. Horoz je bio jedina orijentacija koje je vrijeme da je svanulo i po njima bili su prvi horozovi, drugi horozovi, tako je to išlo. Zna se, ako su prvi treba ustati, a drugi horozovi kad zapjevaju prekida i to je, uglavnom to su bile te orijentacije. A Iftar je bio top. Da bi Iftar, i tu je dole na ovo brdo gore izlazio taj koji je pogođen i on na brdo gore, jer tad je svako budan, nije morao ići kroz selo, on počne lupati sa onim bubnjem i označi vrijeme Iftara. Tek poslije, kad je Srebrenik elektrificiran, pa na džamijama u Gornjem Srebreniku, ne odlučenje, nego jednostavno kandili kad se upale, izlazila su djeca na brdo gore, pa su gledala i onda se oglase, čuje se galama djece da je Iftar i to je bilo jedino na taj način. Nije to bilo ko danas, mi kažemo znaš kako su to bila neka dobra, stara dobra vremena, da ovo ne valja. Nije tu bilo izobilja ni za sehur, ni za iftar, nego daj da jedem pa šta ima. Skromne sofre bile. Najskromnije, ovo je sad malo pretjerivanje, malo mi u ovome svemu pretjerujemo, to je moje mišljenje, nek mi halali ko misli drugačije, ali to je malo i israfluk, ovo što mi radimo danas. Kako smo mi, kako je u to vrijeme bilo. Ja sam vama samo spomenuo ono da kažu, eto opet moram govoriti o sebi, da kako sam ja predsjednik džematskog odbora, kako se osjeti u džematu, kako je ovo sve. Ja skidam kapu onim ljudima koji su u onom vremenu uspjeli održati sve ovo. I u prošlom socijalističkom sistemu, da se razumijemo, bilo je tu otpora na sve načine. Nije stajao iza tebe niko. Bilo je ono, kad si ti odu ljudi, pa još ko male sto sredine, nema nikakvih događaja, sve što se desi nešto sitno, to je neki događaj, pa onda nađe se hođa koji se dovede ovde, naredi se, sjedu ljudi, narede ga, pošto će mu biti godinu dana, napravi razrez koliko će ko plati prema mogućnosti ljudi, koliko će ko plati hođarinu, i onda počnu ogovarati hođu, hođa mora slušati onoga koga... A sad se hođa ne ogovara, jel? Sad se više, pa dobro, i sad ono ima toga. Zar nije hođa prije bio veći autoritet nego danas? Pa jeste, on je bio autoritet, ali svaka njegova mala greškica, ona se je morala komentarisati, nije mogla drugačije. Iako nađu ga da bi ga mogli kritikovati, unajme ga da radi kao hođa da bi ga mogli kritikovati, ali uglavnom to je bilo tako u to vrijeme. I oni ljudi, ja kažem samo svaka čast onim ljudima koji su se izborili da se ova džamija napravi, da se izborili da se dobio samo odobrenje, a pogotovo kad počneš raditi od ništa. Kad nema financija, nema da neko stoji iza tebe, neko sa velikim bogatstvom i šta ja znam, pa kaže ja dajem toliko, nego sirotinja je ovo radila. Kamen se vuko volovskim kolima i konjskom zapregom, vuko se sa kamenoloma do izorao se da bi se radila ova džamija. Ko bi danas angažovo tolike ljude i tolike zaprege i to sve da se navuče ovoliki kamen za ovakav jedan objekat. I to još besplatno. I to još besplatno i to opet kaže fi sebi lillah. Kako nam reče Hadžija Džafer, sve što je ostalo od stare džamije iz 18. stoljeća je tek jedna fotografija, a priča o njenom nastanku najbolji je svjedok jednog vremena, vremena u kojem su se komšije poštovale i ljudi su bili mnogo bliži jedni drugima. U mojim rukama se nalazi slika naše stare džamije o kojoj je bilo riječ i na mezarju gore, ali šta je poenta u svemu tome, zašto spominjem to? Ovu džamiju, ovo je jedina slika koja je ostala od ove džamije koju je slikao naš učitelj Boro Srbin, koji je nastojao na sve moguće načine da spriječi da se ova džamija obori, i kad nije mogao ništa, otišao je sa fotoaparatom, snimio ovu džamiju i ona nam je od njega uspomena, od Bore učitelja. To je jedina slika, samo što je ona je tamo, samo što je ona uvećana, ali ovo je original koji je snimio naš učitelj Boro. Koliko su tada ljudi, nije se gledalo na vjeru i naciju, i kad se je radila ova džamija, taj naš učitelj Bora je dolazio i zajedno sa ovim mještanima služio je, posluživo je majstore i davao svoj doprinos za izgradnju ove džamije. I to baš moram da napomenem, da mi nek se zna kako smo mi nekada živjeli, ne gledajući na vjeru i naciju, ako svoje ja tvoje poštujem, ja svoje volim, ovo je dokaz da je slika od jednog Srbina koji je slikao našu džamiju i ostavio nama amanet da je čuvamo. Ono što sa ponosom ističe naš sagovornik jeste da su u džematu Gornji Moranjci veoma aktivni i mladi ljudi. Ove levhe sve koje vidite, ovo je jedan mladi čovjek, momak, još nije ni oženjen. On je izdvojio svojih ličnih dohodaka, inače u vojsci Bosne i Hercegovine. On je izdvojio i platio je sve da se ovo uradi i mislim da ga je koštalo negdje, ne znam koliko, 1500 maraka da bi se uradile ove levhe koje vidite danas ovdje u ovoj džamiji. Mi imamo, evo sad moram spomenuti to, momak hoće da ostane anonim. ali je dao kompletna sredstva da se centralno grijanje uvede u džamiju na pelet. Mi imamo, kad smo renovirali džamiju, mi smo instalaciju za podno grijanje, to je razvedeno. Znači, što se tiče peć, ođa, ono sve, i da se uvede grijanje u mekteb i da se uvede u vakovsku kuću. Ali neće, ja znam ko je, ali ne smijem kazati, jer je to uslov. Toliko ljudi ima vjeru, hoće da se ne zna ko je dao. Pa to jeste do pravo, kako kažu, nemoj da ti zna lijeva ruka šta daje desna, a to je mladi momak, nije još ni oženjen. Ali on to hoće, ipak je 5.000 maraka, je 5.000. Možda novi predsjednik džematskog odbora. Pa, ali on je na terenu, on je izvan, on je tu povremeno i vjerovatno kad se oženi i otiće i on i to je to. Ali on hoće da uvakufi, on hoće da da, ali neće da bude da se eksponira, da se to zna ko je. I imam još takvi, koliko hoćeš slučajeva je bilo. Najbitniji faktor jednoga džemata i zajednice uopšte jeste jedinstvo, sloga ljudi unutar te zajednice. A upravo to je, kako smo mogli čuti od Hadžije Džafera, glavna karakteristika džemata Gornji Moranjci, džemata sa dugogodišnjom tradicijom. Zahvaljujući upravo slozi i zajedništvu u ovom džematu napravili su odlične rezultate, a uz trud i zalaganje predsjednika džematskog odbora Džafera Smajića i imama Muamera Bećirovića, uz džematski odbor i složne džematlije nema sumnje da će kontinuitet razvoja biti nastavljen uz još bolje rezultate. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Tim.